to je potencijalno opasan period, može da je to ili u tom smislu do kraja, ali da sačka li ima kako će se pojaviti u Kurki, kako god bio ekstreman, ako bude želeo da se zaista etablira u političkom smislu kao bio kako je on tam činovac i izvjesno morat će da je zađe cibeti na takse i da ako dođe poziciju kada ponovo da je dolačko i formira vladu i da vladu kao što je najviše da